pred početak službene natjecateljske sezone, već u ponedjeljak kreće druga ABA liga, prvi turnir je u Srbiji na Zlatiboru. Naša momčad igra dvije utakmice, kao i svi ostali, dakle u prvom kolu u ponedjeljak u 15 sati. Otvaramo praktično, bit će to prva utakmica u novoj sezoni, kad je dalje što u Borca, a onda 13. u 21 sat igramo protiv domaćina Zlatibora. Ove utakmice, kao i najveći broj utakmica, turnira bit će u izravnom prijenosu na Arena Sportu. Pa evo, odmah nakon ovog turnira koji će se igrati praktično cijeli tjedan, s tim da za nas završava u srijedu, je praktično idući vikend planiran na početak prve lige BiH. Nadamo se da će to tako biti, jer ovdje je sve nepredvidivo. Prema sadašnjem stanju mi bi trebali prvom kolu igrati protiv Slobode u Tuzli. Pa evo, u početku sezone, o pripremljenosti momčadi, o stanju, o očekivanjima, evo govorit će naši domaćini ovdje trener Daniel Jusup i košarkaši Mateo Čovak i Mate Vucić. Evo, i u prizvodnje. Prvo je sve pozdravio. Što ćemo reći? Evo, jednostavno došlo je to vrijeme da se, ono što se kaže, počne igrati za bodove. Krenili smo, mislim, 22.7. smo krenuli sa radom. Ono, gradili smo ekipu. Evo, do prije neki dan smo konačno za sad i završili. Cijelo vrijeme smo trenirali, pripremali se. Odigrali smo 5 prijateljskih utakmica, danas je 6. I nakon toga nam slijedi taj turnir, kao što ste vi rekli, u Zlatiboru. Ekipe su dobre. Znači, prva ekipa je, protiv koje igramo, je Borac. To su ekipe koje su čvrste, trenirane. Ta srpska škola košarke koja je prepoznatljiva. Prema tome, sve te utakmice, ja mislim da će biti izuzetno zahtjevne. I ako mislimo pozitivni rezultat izvući, moramo biti stvarno angažirani 100%. Tako da, mislim da smo mi spremni, koliko su nam okolnosti dozvoljavale. Na prvom redu mislim na dovođenje igrača, nekako gradili smo tim od 22.7. do prekjuče, dok nije došao kuća. Ne? Znači, neki su igrači prošli sve pripreme, neki su prošli dio, neki su samo mali dio. I sad to sve skupa treba ukomponirati da izgleda kao nekakav skladan orkestar. Ne? Ja sam u principu zadovoljan. Ono. Ja sam zadovoljan i očekujem te utakmice, mislim, onako s jednom određenom, ja ću reći, i mirnoćom i zemljom. Ja, uvijek kad se igra utakmica, nikad čovjek ne može biti miran, ali s mirnoćom smo onako radili, ja mislim, u redu. Igrači su obavljali svoje onako zadaće, što je stavljeno pred njih, izuzetno koncentrirano i odgovorno i sa jednom vjerom. I to je to sad, ono što kaže, što Bog da. Dobro, hvala lijepa. Evo, Mateo, ti si praktično jedini igrač u momčadi koji je igrao do sad sve ove sezone, naše u drugoj ABA ligi. Igrao si i prošlu sezonu, u Zlatiboru su bila dva turnira, već imaš određeno iskustvo. Evo, kakva su tvoje očekivanja i kao šta ti možeš kazati kao starosjedioc, da tako kažem, ovdje u ovoj novoj ekipi koja je evo formirana za novu sezonu i koja tek treba dokazati jednu koliko vrijedi. Evo, prije svega pozdrav svima. Ova godina je onako počela kao što ne rekao, kaže, mi smo već nekad 2 mjeseca u nekom trenažnom procesu, mi smo to što s toga tiče spremni, neki manje, neki više iz razloga što su neki došli malo kasnije. Što se tiče ABA Lige 2, to je jedna zahtjevna liga gdje sigurno treba fizički odgovoriti svakoj ekipi.
ali mi igramo sada prvu utakmicu s borcem. Mislim da ja sam igrao protiv njih prije 7-8 mjeseci i ostalo je par igrača, tako da sam upoznat koliko toliko s njima i s njihovim trenerom i tako i s njihovom tako nekom strategijom. Ništa, mi ćemo ući fokusirani, spremni na svaku utakmicu, idemo iz dana u dan, treniramo dobro, nemamo se čega bojati i to bi bilo nekako to. Samo čekamo još evo šta će biti s BH ligom. Nadamo se da će i to prije, što prije se znati i to je to. Hvala lijepo. Evo Mate, ti si novi igrač ovdje kod nas, prošao si tu evo, pripremu od početka, pa evo kako si se snašao, kakvi su tvoji dojmovi o klubu, o gradu, jesi li zadovoljan, jesu ispunjena tvoja očekivanja i evo šta očekuješ sad na početku službenog dijela sezone. Ja bih isto prvo pozdravio sve. Što se tiče pitanja, ja sam izuzetno zadovoljan, snašao sam se brzo i ekipa koja se složila, stvarno sve dobri momci, dobri karakteri, vidi se da su tako birani i mi smo se odmah svi uklopili doslovno. Imam očekao da s nekima igram već ne znam koliko, a upoznao sam ih pre dva mjeseca. Što se tiče i kluba i uvjeta i svega, stvarno sam zadovoljan i sustav igre u koji sam došao mi izuzetno paše i mislim da su te sve napravljeno da bi svaki od nas uspio u onome da može pokazati ono u čemu je najbolji u igri. Tako da mislim da ćemo svi imati dobre sezone i samo ako budemo fokusirani, ako nas zaobiđu ozljede, da ćemo imati pravi rezultat. Dobro, hvala. Možda i još koju riječ o ovoj domaćoj ligi, evo svi znamo to što je sve ovo prošlo, zapravo još nije riješeno, evo, nakon odluke da se ide u žrijebanje bez ova tri kluba koji su napustili prošlu sezonu, i Goke, Boca i Sparsa. Jučer je održan sastanak klubova iz Republike Srpske, ova četiri kluba, znači Leotar koji je danas ovdje naš gost, Mladost, Bratunac i Radnik, žele igrati prvenstvo BiH zapravo jer oni su na neki način uskraćeni i oni su u poziciji sličnoj kao mi, treniraju ljudi od 8. mjeseca praktično, složili su nove ekipe i onda sad dođu u poziciju da zbog nečih drugih interesa dolazi u pitanje njihovo igranje, tako da su oni iznijeli jasan stav sinoć u Banja Luci da žele igrati i sad će vjerojatno ići se nekom kompromisu, pretpostavljam da će i ovi ostali klubovi, ali to bi se trebalo do četvrtka riješiti, dakle opet u posljednji trenutak. Pa evo kako vi na sve to gledate. A ono, kako vam kažem, ja to sve pratim, međutim, ono, ja sam samo trener. Prema tome, ja jednostavno sam fokusiran na svoje igrače, na igru, a to su već neki interesi u koje ja ni znam, ni želim ulaziti. Mene više brine, mislim, ne brine me ova utakmica danas protiv Leotara, da mi prođemo tu utakmicu na okrnjeni, da se niko ne povrijedi, da budemo spremni za tu prvu utakmicu protiv borca u ABA ligi. Tako da, stvarno, već imam toliko iskustva da mogu napraviti taj sklop u glavi, da se isključim od stvari koje nisu u biti sad bitne za ni za trenažni proces, ni za ekipu, nego da radim samo svoje, eto to. Ne znam, je li rano, ali pitati, ali kada sam mi se široko u ABA ligi? Ili ćete snimati od balona do balona, pa vidjeti kakva je situacija, pa onda procijeniti i reagirati. Jeste upoznali snagu ostalih ili je to još uvijek rano i nepoznanci? Pa nije tolika, mislim, ipak imamo neka spoznaje o ekipama koje ćemo igrati, znači imamo neke informacije, pratimo. Ja nemam iskustva te oba dva lige, Mateo ima. Ovo što sam ja vidio malo te informacije, opet kažem, to je jaka liga, ambicijama. Znate kako, moje su ambicije uvijek iste, ali stvarno uvijek iste. Jednostavno, 100% svaki trening, svaka utakmica. Sad, dok li ćem to dovesti? Uvijek mi želimo najbolje, sad. Znači, ja se s time stvarno, opet vam kažem, imam toliko iskustva da ja nikad sebi to ne postavim. Uvijek sebi postavim da budem najbolji, što mogu. Sad, za što će to biti dovoljno? I druge se pita, to hoću da kažem, ja, tako.